Marko Perović i Nataša Pajović jedan su od najljepših ljubavnih parova koji je proistekao iz posljednje i devete sezone realitija Parovi koji se završio sa velikom Natašinom pobjedom. Njihova ljubav odoljela je svim iskušenjima nakon izlaska iz realitija. Ona se upoznala i sa njegovom porodicom iz Crne Gore kojima se Snajka veoma dopala pa su dali blagoslov za njihovu vezu. Ipak njihova veza je krunisana danas kako su na svijet donijeli prelijepu djevojčicu. E pa, dragi moji prijatelji, porodica i pratioci, evo jedna divna vijest od mene. Danas sam postao otac jedne prelijepe djevojčice. Hvala mom anđelu što mi je na svijet donijela ovako prelijepu djevojčicu. Volim vas oba dvije do neba. Juri Kverc stojalo je u objavi koju je Marko Perović podijelio sa svojim pratiocima na Instagramu.